Svi znamo koliko djeca znaju biti radoznala, a u svojim istraživačkim pohodima često ne znaju razlučiti je li nešto sigurno ili ne. S obzirom na to da je bolje spriječiti nego liječiti, donosimo vam par ideja kako dom učiniti sigurnijim mjestom za svoje najmlađe. Jako ima godinu i 11 mjeseci. Počeo je puzati vrlo rano, sa 6-7 mjeseci, a prohodao je sa 10 mjeseci. Svuda je, skače, penje se. Od kad je prohodao, stvarno moram paziti. Moram paziti, pogotovo ćoškove, stolove. Glava mu je baš ono izrazito izudarana često. Više sam puštenje, puštam ga da istražuje sam. Upozorim ga, naravno, a ako se desi, desi se, ne mreš ti protiv toga, ali uglavnom pustim ga da vidi i istraži sam. Pa uglavnom ćoškovi namještaja, kreveta, vrata, vratima ili lupi vratima ili si prste pričepi, ormari, isto otvara, zatvara, ladice od ormara, utičnice, gura prste, pogotovo kad je bio mlađi, onda je igračke pokušava gurat nutra. Eto. Koristim ove zaštite za utičnice, ćoškove, obavezno, to je on iskidao samo, sam skida, pa stavljam, pa skida, pa stavljamo utičnice. To je pokušao vaditi, ali to je eto, nemoguće da izvadi. Uglavnom, kad ja nešto radim, on je u sobi ili se igra, ali zna doći u kuhinju pa stjeti sa mnom oko kuhinje, oko ploče, pa pećnicu zna dirat. Više puta se čak i opekao. Oko čišćenja voli dirati isto te, ali naravno mičem to od njega što više, što dalje to bolje. Čisti s mamom, usisava, svašta. Puno bolje se osjećam kad sam sigurna da sam zaštitila dom. Da se jako može nesmetano igrati i provoditi vrijeme u svom domu. Skakati, penjati se i padati. Ponekad zaboravimo da opasnost vreba i od različitih lijekova i kućanskih proizvoda, te svih otrovnih stvari koje se nalaze u našim domovima. Opreza nikad dosta, stoga ih odložite na sigurno u djetetu nedostupne dijelove kućanstva.